Ćao internet, dobrodošli u azijski Battle Royale. Ako niste vidjeli prvi dio u kojem sam zapravo imao evropski Battle Royale, definitivno pogledajte video jer mislim kako nikad nećete moći pogoditi tko je zapravo pobjedio u tom videu. Što se tiče pravila, opet kažem, pogledajte prošli video da znate što se događa i onda se vratite na ovaj video. Prva nacija koja ispada jest Tajvan. Opa, ja znam barem jednu poprilično veliku državu koju neću imenovat, koja je vrlo sretna ovim rezultatom. Ali da, nastavimo dalje. Sljedeća nacija koja ispada jest, ne toliko daleko, ispada nam Južna Koreja. Klasični primjer dijeljenja, djeco. Počeli smo sa 2 Koreje, a sada imamo 1 Koreju. Sljedeća nacija jest Cipar. Cipar je jedna od 3 država koji su dobili drugu šansu, to jest koje su zapravo na oba kontinenta, i Aziji i Europi. Druge dvije su Turska i Rusija, no nažalost nastavljamo bez Cipra. Kolo sreće okreće se, a sljedeća nacija koja ispada jest Irak. Nije prvi puta da je Irak pao, samo ovog puta me zanima gdje se naš dobri prijatelj Sadam sakrio. I sljedeća žrtva velikog kola sreće jest Gruzija, znači još uvijek smo na Bliskom istoku. Neočekivano, ali tako to inače bude. Idemo dalje za iste pare. Wow, Sirija! Ovo je nevjerojatno, ovo je već 3. turski susjednik koji je ispao iz igre. Skaduš. Sljedeća nacija jest Filipini. Slasni i fini. To su Filipini. Ok, brzinski pogled na kartu, što se sve promijenilo jest, pa najviše se zapravo promijenio Bliski istok. I otprilike se neke male stvari promijenile na Pacifiku, ali ništa strašno. Zasad, unutrašnjost chilla. Idemo još. Hong Kong. Ovo je stvarno Kinin sretni dan. Nema šta. I sljedeća žrtva, to jest nacija, jest Iran. Mislim kako je Iran prva malo veća nacija koju trebamo eliminirati iz ove igre, ali svakako GG. Idemo za iste pare. Katar. Katar da igramo FIFU, možda bi duže izdržao. Hajmo dobiti nekog neočekivanog. Kambodža. Ok, fair, to nisam očekivao. Vjerojatno bi da stradao u ovoj državi pošto ja nosim naočale, ali pošto su u pitanju samo sunčane, ništa od toga. Vrtim. Pakistan. Iako sam čuo za jednu čudnu činjenicu neki dan, Pakistanci obožavaju jesti voće. Bilo kako, sljedeća država jest Bangladeš. Bang. Zoom. To će biti blizu za Rusiju, ali će na kraju biti Bahrein. Malo mi ih je šteta brisa, taman su se povećali. Ali opet, pravila su pravila. Sljedeći, ovo će biti veliko. Sljedeća nacija vani jest Kina. Sa ogromne nacije u centru kontinenta na čistu nulu. Ok, pogledajmo stanje na mapi. Jajks, ovo kod Indije baš izgleda onako ružno. Pa onako, ne govorim da želim da neke određene 2 nacije ispaju, ali Mongolsko carstvo se vratilo, onako poprilično se povećalo. Čisti kaos se događa dolje na Pacifiku i Japan kreće u nove pothvate. Hajmo se nadati da opet neće ispasti neka velika nacija. I Laos je sljedeći. Moram priznati, volim ovu ljubičastu boju Laosa. Šteta što ju više nećemo viđati. Naša sljedeća žrtva jest mislio sam stvarno da je Kuvajt, ali Jordan je sljedeći. Paziti to, Kuvajt je izbjegao egzekuciju. GG Jordan. Dalje, Sjeverna Koreja. Podsjećam sjevernokorejskog agenta koji trenutačno ima snajper na meni. Ovo je samo igra. Nemamo još toliko. Idemo vidjeti dalje koji je sljedeći. Tajland je sljedeća nacija koja ispada. Ako se ne varam, ova država je poznata po slonovima. Uglavnom da, čao Tajland. Hajdemo još jednu prije nego što pogledamo trenutačno stanje karte. Nepal. Ok, napokon malo čistimo ovu kartu. Još samo Butan. Ok, pogledajmo trenutačni status karte. Pa, otprilike izgleda vrlo kaotično kao što smo i zadnji put gledali, no naravno sa malim promjenama. Bliski istok se napokon malo, recimo tako, pročistio. Onda napokon su se riješili jednog od 2 nacija koje zauzimaju Indiji prostor oko Tibeta ili tako negdje. I Vijetnam je osvojio cijelu Indokinu. Baš me zanima ko će sljedeći ispast. Opa, sljedeća vani je Turska. Moja Turska, 2 puta ti dam šansu, a ti ni jednom da mi dođeš u top 10. Tko je sljedeći? Egipat. Iako se tehnički smatra afričkom zemljom,
ima taj jedan mali dio koji je svrstan u Aziji. Hajdemo dalje. Opa, ode Afganistan. I tako padoše groblje carstva. Dalje, Armenija. Kladim se da je Armenija rekla samo da izdržim jednu rundu dalje od Turske. Pa, uspjela si Armenijo, jedna runda više. U novu pustolovinu ne ide dalje. O ne. O ne, to će biti Indija. Tako smo otišli sa ogromne Indije do nepostojeće Indije. Ok, stanje na mapi je poprilično... ne znam što se ovdje događa, onako stvarno. Makao je ogroman, Butan je ogroman, Kuvajt je ogroman, Lebanon je ogroman. Znači sve male nacije su odjednom postale giganti. Čak su Maldivi ogromni i tu je također Turkmenistan. Onako stvarno ne znam što se događa. Idemo dalje, idemo dalje. Sljedeća nacija jest Kuvajt. Kuvajt ovog puta nema Jordana da te spasi. GG. Sljedeća nacija jest, samo da nije neka velika. Aha, ajde još malo i tako je. Ok, što je najluđe, bojao sam se da će Butan biti sljedeći Luksemburg. Ali ne, Butan je samo ispao ovako. Sljedeća nacija, napokon neko od stanova da ispadne, prva je nacija vani Turkmenistan. Iako šteta, oni su se najviše zapravo proširili, ali očito nedovoljno. Sljedeća nacija koja ispada jest, ovo će biti blizu, ali sljedeća vani jest Mongolija. Šteta, brat Genghis Khan, ne možeš spasiti 2 puta Mongoliju. Hajdemo još Jemen. Pa mislim to je jedan način da se zaustavi konflikt na Bliskom istoku. Sljedeća nacija jest Malezija. Pazite ljudi, nemojte raditi istu grešku koju ja u srednju, nije Malazija nego Malezija. No sad je ništazija. Dalje, Ujedinjeni Arapski Emirati. UAE. Još malo pa smo top 10. Ispada još jedan stan, a ovog puta je to Kirgistan. Evo taman da se malo karta očisti. GG. Dalje ispada Maldivi. Znam kako će jednom gledatelju ovo vrlo teško pasti. Sljedeća nacija vani jest... O, Putine, moj Putine. Zatvori oči, ne gledaj, sat okucava ponoć. Još jedna nacija pa ćemo stanje na karti uvidjeti. A ne dobar timing, ali game is game. Ok, stanje na karti je malo čišće nego zadnji put kad smo gledali. Imamo veliki Japan, veliki Kazahstan. Tadžikistan je onako cijelo vrijeme se širio, onako u svim smjerovima. Šri Lanka je sad dominantna sila na Indijskom poluotoku. Na Bliskom istoku Saudijska Arabija ima onako većinu teritorija tamo. I pa malo se toga promijenilo na jugoistoku. Sljedeća nacija koja ispada jest Indonezija. Sada kada nema ovog giganta, baš me zanima koja će od ovih država postati sljedeća supersila u regiji. Sljedeća nacija, Lebanon. Još smo jedan korak bliži ujedinjenju Bliskog istoka. Sljedeća nacija koja ispada jest Myanmar. Myanmar, ajde bježi kući. Sljedeća nacija koja ispada jest Makao. Makao. Idemo dalje. Ispada nam neka otočna nacija, to će biti Brunei. Iskreno nemam dobar pan za ovu državu. GG, 12 nacija. Dobro je, ovaj video napokon može prestati biti kontroverzan. I s time Saudijska Arabija zauzima kontrolu nad Bliskim istokom. 11. mjesto odlazi Omanu. Oh man. Tako blizu top 10. Ok, top 10. 10. pozicija odlazi Kazahstanu. Eto šteta, ali sada imamo novog gospodara Sibira. 9. mjesto odlazi Tadžikistanu. Ako se ne varam, Tadžikistan se širio cijelu igru, pa je šteta izgubiti tako velike osvajače. 8. mjesto ide Singapuru. GG Singapur. Iskreno ne znam zašto zoveš Singapur kada imaš toliko para. Evo nas, dame i gospodo, u naših 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, naš top 7. Samo jedna od ovih nacija može osvojiti naslov najbolje azijske zemlje. Ali 7. mjesto će zauzeti Saudijska Arabija. I bez Saudijske Arabije, sada Azerbejdžan postaje vodeća sila Bliskog istoka. 6. mjesto osvaja Uzbekistan. Čovječe, kogod pokuša osvojiti Sibir, Sibir je stvarno smrt. Sad pazi kad Japan sljedeći ispadne. 5. mjesto osvaja Vijetnam. Dovoljno dugo su se sakrivali po šumama. 4. mjesto osvaja Istočni Timor. GG, well played. 3. mjesto osvaja Azerbajdžan. Pa Azerbajdžan baraz dobio broncu. I to je nešto. Dame i gospodo, evo nas. Naša 2 finalna natjecatelja. Hoće li azijski Battle Royale osvojiti Šri Lanka
ili Japan? Naš pobjednik jest, pa ti mene Možda je anime stvarno rješenje svih svjetskih problema. Zamislite, da svi gledaju anime, niko ne bi ratovao. Možda sam ja samo poludio. Bilo kako, dame i gospodo, hvala vam puno na gledanju. Ako ste uživali, bila bi mi čast postati još jedan kanal u vašoj listi pretplata, pa subscribe. Hvala na gledanju i čao!